U organizaciji Splitsko-makarske nadbiskupije u Splitu je započela 19. sezona ministrantske malonogometne lige Ivan Merc. Do ove godine imamo prijavljeno 19 ministrantskih ekipa iz naše nadbiskupije, što tiče Split malo šire, i 5 ministrantskih ekipa iz Neretvanskog dekanata, i kasnije će se to mi svi skupa sastati u velikoj završnici koja će biti u 3. mjesecu do godine. Eto, hvala svima koji su se prijavili i eto, radujem se da će još jednom susretu i da će biti sve, ako Bog da, u redu. Mladi ministranti koji redovito i rado služe oko Kristova oltara na turnir dolaze spremni. Znanje i želju imaju, no na putu do finala morat će pokazati zajedništvo i timski duh. Dolazimo iz Ciste Provo i sa Sviba, evo 5. godina već sudjelujemo, pa očekujemo pobjedu i to je to. Dolazak do finala možda? Pa, ako Bog da. Ministranska malonogometna liga započela je svetom misom u nadbiskupskom sjemeništu u Splitu, koju je predslavio generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije Don Franjo Franko Panvelić. Na misiji je bilo više od 150 ministranata sa svojim župnicima, kapelanima i voditeljima. Svima njima propovjednik je prenio i pozdrave nadbiskupa Zdenka Križića. Ko je onaj koji je, koga mi slijedimo, ko će nama dati one prave upute da mi tu utakmicu, ne samo ovu utakmicu nogometnu, nego onu utakmicu života, da mi tu dobro odigramo. I to je sam Isus. Evo, Isus je naš trener, onaj koji nama pomaže da budemo dobri igrači, da budemo, evo, da postignemo pobjedu u svome životu. I tako onda ni u crkvi. Evo, vi kao ministranti imate vrlo, vrlo važan zadatak. Zamislite da je svećenik sam, da nema ministranata, nema pjevača, nema orguljaša, nema naroda. Pa što će svećenik, mora sam sebi propovijedat, sam sebi dodavat, jednom rukom će svirat na orgulje, drugom po oltaru, nemoguće. Znači, svećenik treba narod, narod treba svećenika, svećenik treba ministrante, ali ministranti trebaju svećenika. Evo, tako kao i u nogometnoj utakmici, mi trebamo jedni druge. Mladima se obratio i povjerenik za ministrante Don Jure Vrdoljak, koji im je poželio uspješno i pošteno natjecanje. Ništa ljepše nego biti blizu Gospodina. Služiti Bogu, slušati ga, biti tako s njime povezan da stvarno poželiš ono, biti potpuno Kristov. Evo, to je vaša služba ministranska. Nadam se da će se to očitovati i sada u igri, u ovim utakmicama. I Bogu hvala, evo, što nas je sabrao danas. Osjetili ste to da treba doći, da treba sudjelovati, da je to dobro. Biti ministrant časna je i odgovorna služba. Oni koji svećeniku poslužuju pri oltaru, na jedinstven način sudjeluju u onome što ljudsko oko ne može fizički vidjeti, ali bez čega duša ne bi mogla živjeti. Ja kažem njima često, vi niste ministranti, vi ste kao u vladi Kristovi ministri. I da nema naših ministranata, vjerujem da nama svećenicima sigurno bi bilo otežano sama ta služba oko oltara. Tako da, osim te ozbiljne službe koje one vrše, drago mi je da postoje ovako nešto gdje se njima dade dodatno na važnosti, gdje oni mogu kroz zabavu, smijeh, druženje, igru steći neka nova drugačija iskustva, naravno opet u tom Kristovu duhu zajedništva i ljubavi. A u duhu zajedništva, ljubavi i prijateljstva nastavlja se ovo natjecanje, a sve pod nebeskom zaštitom blaženog Ivana Merca.